Neprestano prebivati u Božjem prisustvu. Razgovori i pisma Fratra Lorenza. Predgovor Fratar Lorenz se rodio kao Nikolas Herman oko 1610. u Hermenilu Lorraine, francuskom vojvodstvu. Dokumenti o njegovom rođenju su bili uništeni prilikom požara u njegovoj župnoj crkvi za vrijeme 30-godišnjeg rata, rata u kojem se on borio kao mladi vojnik. To je također bio rat u kojem je zadobio skoro fatalnu ozljedu svojeg kukovnog živca. Ozljeda ga je ostavila osakačenog i u kroničnoj boli sve do kraja njegovog života. Bio je izobraženi kod kuće i od strane svog župnog svećenika, čije je prvo ime bilo Lorenz, a koji je od strane mladog Nikolasa bio uvelike štovan. Bio je dobro načitan i još od mladosti su ga privlačili duhovni život vjere i ljubav prema Bogu. U godinama između iznenadnog prekida njegovih vojničkih obaveza i njegovog ulaska u manastirski život proveo je jedan vremenski period u divljini živeći poput jednog od ranih pustinskih otaca. Osim toga, prije nego je ušao u manastir, proveo je određeno vrijeme u privatnoj službi, na sebi svojstven samo podcjenjivački način on spominje kako je bio nespretan sluga koji je sve lomio u svojim srednjim godinama je ušao u novoustavljeni manastir u parizu gdje je postao kuhar za zajednicu koja je narasla na preko stotinu članova nakon 15 godina njegove obaveze su bile premještene u radionicu za popravak sandala, ali čak i onda se on često vraćao prezaposlenoj kuhinji da bi pomagao. U vremenima poremećenim poput današnjih, u smislu koja su prepuna nevolje, muke i jada, fratar Lorenz je otkrio, pa onda slijedio čist i jednostavan način neprestanog hodanja i prebivanja u Božim prisustvu, postanak 17.1. Nekih četrdesetak godina je on živio i hodao sa našim ocem pored sebe. Pa ipak mi doznajemo po njegovim vlastitim riječima da su njegovih prvih deset godina bile prepune oštrih kušnji i izazova. Plemenit čovjek, radosnog duha, frater Lorenz je odbacio pozornost i izloženost, centar pažnje, znajući da izvanjske smetnje, u smislu svjetovno, što odvlači pažnju, kvare sve, ne prije njegove smrti, je nekolicina njegovih pisama bila sakupljena. Joseph de Beaufort, savjetnik pariškog nadbiskupa, je najprije u maloj brošuri objavio pisma. Sljedeće godine, u drugom izdanju kojeg je naslovio prakticiranje Božeg prisustva, de Beaufort je uključio kao uvodni materijal sadržaj četiri razgovora koja je vodio i imao sa fratrom Lorenzom. U ovoj maloj knjizi, putem razgovora i pisama, Frater Lorenz na jednostavan i prekrasan način objašnjava ne iz glave, već iz srca, kako neprestano hodati sa Bogom, biti u Božjem prisustvu. Frater Lorenz je ostavio poklon načina života dostupnog svakome tko traži i nastoji upoznati Božji mir i prisustvo, kojeg svatko, bez obzira na godine i okolnosti, može prakticirati bilo gdje, bilo kada. Fratar Lorenz je također ostavio poklon neposrednog pristupa k životu ili življenju u Božjem prisustvu, koji je isto tako stvaran, izvediv, primjenjiv danas kao što je bio prije 300 godina. Frater Lorenz je umro 1691. prakticirajući Božje prisustvo u trajanju od preko 40 godina. Njegova tiha smrt je bila sasvim slična njegovom manastirskom životu gdje je svaki dan i svaki sat označavao novi početak i svježu obavezu da Boga ljubi sa cijelim svojim srcem. Razgovori Upoznavanje u vrijeme kada mu je Bufor postavljao pitanja, fratar Lorenz je bio u svojim kasnim 50-ima. Joseph de Buffor je kasnije komentirao kako je sakati fratar koji je tad bio zadužen za održavanje preko stotinu pari sandala bio gruba izgleda, ali blag i dobro čudan u milosti. Ovaj komentar je izvorno dao drugi crkveni službenik koji je primijetio jednostavan i blag pristup fratra Lorenza prebivanju ili životu u Božjoj prisutnosti. Prvi razgovor. Fratra Lorensa sam prvi put ugledao trećeg kolova za 1666. Rekao mi je kako mu je Bog u njegovoj 18. godini učinio jedinstvenu i izvanrednu uslugu ili ti bio izuzetno naklonjen išao na ruku, pri njegovom preobraćenju. Za vrijeme te zime, dok je gledao drvo ogoljeno od njegova lišća, a razmišljajući o tome kako će se unutar vrlo kratkog vremena lišće obnoviti, te nakon toga pojaviti cvjetovi i plodovi, fratar Lorenz je dobio i iskusio i uzvišenu viziju Božje providnosti i snage, ili uzvišen pogled, gledište na Božju providnost i snagu, koja više nikad nije bio izbrisan iz njegove duše. Ovo stanje vizije ili gledište ga je savršeno oslobodilo od svijeta i u njemu zapalilo takvu ljubav prema Bogu da on nije mogao reći da li se ona povećala u 40 godina koliko je otad proživio. Fratar Lorenz je rekao kako je bio sluga M. Fibortu, Rizničaru, i da je bio veliki nespretnjaković koji bi sve običavao polomiti. On je na posljedku odlučio ući u manastir, razmišljajući kako će se tamo opametiti i tako osloboditi svoje nespretnosti i grešaka koje bi počinio. I prema tome, on će svoj život sa njegovim zadovoljstvima žrtovati Bogu. Ali fratar Lorenz je rekao kako ga je Bog iznenadio, pošto se on u tom stanju nije susreo sa ničim osim sa zadovoljstvom. Fratar Lorenz je pripovjedao kako bi mi trebali ustvrditi sebe u osjećaju Božjeg prisustva putem neprestanog razgovora sa njime. Sramotna stvar je bilo prekinuti ovaj razgovor da bi se razmišljalo o tričarijama i glupostima. Mi bi trebali hraniti i uzgajati, njegovati našu dušu sa uzvišenim idejama o Bogu koje bi nam donijele veliku radost zbog naše posvećenosti njemu. Ili u našoj posvećenosti njemu. Rekao je kako moramo oživjeti i okrijepiti našu vjeru. Žalosno koliko malo je imamo. Umjesto da uzmu i postave vjeru kao pravilo svog ponašanja, ljudi su sebe zaokupili sa bezvrijednim bogoštovljima koja su se svakodnevno mijenjala. On je rekao kako je vjera bila dovoljna da bi nas dovela do visokog stupnja savršenstva, mi sebe trebamo predati Bogu i s obzirom na vremeno i s obzirom na duhovno i tražiti naše zadovoljenje jedino u ispunjavanju njegove volje. Da li nas Bog vodi posredstvom patnje ili utjehe, sve bi bilo jednako duši koja je istinski rezignirana, prepuštena Bogu. Rekao je da nam treba odanost, vjernost u tim prelamanjima i prekidima u oseki i plimi molitve u smislu kada nam je molitva lišena osjećaja Božeg prisustva i zamorna. Kada Bog iskušava našu ljubav prema njemu. To je bilo vrijeme za vršenje dijela potpune rezignacije gdje bi samo jedno dijelo moglo uvelike promovirati i unaprijediti naš duhovni napredak. On je rekao da što se tiče patnji i grijeha o kojima svakodnevno čuje u svijetu, njega je to sve samo ne čudilo, i da je tome nasuprot bio iznenađen da ih nije bilo više, uzimajući u obzir zlobu za koju su grešnici bili sposobni. Njega što se tiče, on se molio za njih, ali znajući da bi Bog mogao popraviti to zlo koje su počinili kad god mu se svidi, on se time dalje nije zamarao. Fratar Lorenz je rekao da ako se hoće doći do takve rezignacije kako Bog zahtijeva, mi moramo pažljivo nadzirati sve strasti koje se mešaju sa duhovnim, baš kao i sa vremenim stvarima. Bog bi dao svjetlost u svezi tih strasti onima koji mu uistinu žele služiti. Na kraju ovog prvog razgovora fratar Lorenz je rekao da ako je svrha moje posjete bila iskreno raspravljati kako služiti Bogu, ja mogu doći k njemu onoliko često koliko mi se sviđa i bez ikakvog straha da bi bio na smetnju. Ali ako to nije bio slučaj, da ga onda više ne bi trebao posjećivati. Drugi razgovor. Fratar Lorenz mi je rekao kako je njega uvijek vodila ljubav lišena sebičnih interesa, pošto je čvrsto odlučio ljubav prema Bogu učiniti svrhom svih svojih djelovanja. On je otkrio razloge da bude i dobro zadovoljan sa tom svojom metodom. Bio je zadovoljan kada je za ljubav Božju sa zemlje mogao podignuti slamčicu, tražići u svemu jedino njega i ništa drugo, čak ni njegove darove. Rekao je kako je njegov um duže vrijeme progonilo ili mučilo određeno vjerovanje kako bi trebao biti proklet. Svi ljudi na svijetu ga ne bi mogli uvjeriti u suprotno. Ova muka je trajala godinama za vrijeme čega je jako patio. Na je razmišljao: "Nisam se uključio u religijski život osim zbog ljubavi prema Bogu. Nastojao sam djelovati jedino za njega." Što god se sa mnom dogodi, da li ću biti izgubljen ili spašen, uvijek ću nastaviti djelovati čisto iz ljubavi prema Bogu. Bar ovu korist ću imati da sam do smrti učinio sve što sam mogao da bi ga ljubio. Od tada nadalje je frata Lorenz živio svoj život u savršenoj slobodi i neprestanom užitku. On je između sebe i Boga postavio svoje grijehe i rekao mu da nije zaslužio njegove naklonosti. Ipak, Bog mu ih je i dalje nastavio darivati u izobilju. Frater Lorenz je rekao kako se u cilju formiranja navike neprestanog razgovora i druženja sa Bogom, te navike da sve što činimo upućujemo njemu, mi njemu najprije moramo marljivo moliti, priložiti, obraćati. U smislu mi moramo svim našim silama prakticirati Božje prisustvo. Onda, nakon malo pozornosti i brige, otkrićemo kako nas njegova ljubav iznutra privlači k njemu bez ikakve poteškoće. On je očekivao kako će nakon ugodnih dana koje mu je Bog dao slijediti njegov udio boli i patnje. Ipak nije se zbog toga osjećao nelagodno, znajući da, pošto sam od sebe nije mogao učiniti ništa, Bog neće zakazati da ga obdari snagom da ih podnosi. Kada bi se ponudila prilika za prakticiranje neke vrline, on je sebe adresirao Bogu govoreći Gospodine, ako me ti ne osposobiš, ja ovo ne mogu učiniti, onda je primio više nego dovoljnu snagu. Kada je zakazao i podbacio u svojoj službi, on je samo priznao svoj grijeh govoreći Bogu. Ako me ostaviš samom sebi, ja nikad neću napraviti drugačije. Ti si koji mora spriječiti moj neuspjeh i popraviti što je zlo. Nakon toga on sebi u svezi ovog nije stvarao daljnje neugode. Fratar Lorenz je rekao kako se mi prema Bogu trebamo odnositi sa najvećom jednostavnošću, razgovarajući se sa njime iskreno i otvoreno, te ga pokorno zamoljevati za njegovu pomoć u našim poslovima u trenutku kada se događaju. Bog nikad nije propustio uslišiti te molitve kao što je fratar Lorenz često sam iskusio. reče kako je nedavno bio poslat u Burgundiju da bi pokupio zalihe vina za zajednicu. To je za njega bio vrlo nepoželjan zadatak pošto nije imao smisla za posao i pošto je bio šepav i mogao se kretati oko čamca jedino tako što bi sebe kotrljao preko kutija. Pa ipak on se time nije zamarao kao ni u svezi kupnje vina. Rekao je Bogu kako je posao koji obavlja bio njegov posao i nakon toga je otkrio kako je bio vrlo dobro izvršen. Spomenuo je kako se ista stvar dogodila i godinu dana ranije kada je bio poslan u Avernje. Tako je na isti način u njegovom radu u kuhinji, prema kojem je na početku imao veliku odbojnost, navikavši se činiti tamo sve za ljubav Božju i tražiti ga za njegovu milost da svoj posao izvrši dobro, u 15 godina koliko je tamo bio zaposlen otkrio kako je sve lako, on je bio vrlo zadovoljan sa svojim sadašnjim zaposlenjem, pa ipak ga je bio spreman prekinuti kao i prijašnjeg, jer je pokušavao udovoljiti Bogu tako što bi činio male stvari za njegovu ljubav u svakom poslu kojeg je obavljao. Kod njega se vrijeme određeno za molitvu nije razlikovalo od ostalih vremena. On bi se povukao na molitvu u skladu sa opustvima svog nadređenog, ali on nije trebao takvo povlačenje, niti ga je tražio, pošto ga ni njegovi najteži radovi nisu odvraćali od Boga. Pošto je znao svoju dužnost da ljubi Boga u svim stvarima i kako je to i nastojao činiti, on nije imao potrebu za predstojnikom koji bi ga savjetovao, ali je bio u velikoj potrebi za ispovjednikom da ga odriši grijeha. Reče kako je i tekako bio svjestan svojih pogrešaka, ali ne i obeshrabren njima. On ih je priznavao Bogu i nije se opravdavao. Nakon toga bi mirno nastavio svoju uobičajnu praksu ljubavi i obožavanja. Kada je bio uznemiren, fratar Lorenz se sa nikime nije savjetovao. Znajući samo posredstvom svjetla vjere da je Bog bio prisutan, zadovoljio je sebe time što je sve svoje akcije usmjerio k njemu. On je činio sve sa žudnjom da udovolji Bogu i pustio je da od toga ispadne što bude. Rekao je kako beskorisne misli sve pokvare i da tamo započinje zlo i nesreća. Mi trebamo brzo odbaciti beskorisne misli i vratiti se našem općenju ili drugovanju sa Bogom. U početku je svoje vrijeme određeno za molitvu često provodio odbacivajući tumarajuće misli i u ponovnom propadanju direktno nazad k njima. Svoju privrženost nikad nije mogao regulirati posredstvom određenih metoda poput nekih. Najprije je prakticirao meditaciju, ali to je nakon određenog vremena otišlo putem o kojem on nije mogao dati izvješće. Frater Lorenz je naglasio da su sve fizičke i mentalne discipline bile beskorisne ako nisu služile tome da čovjek pristigne do sjedinjenja sa Bogom putem ljubavi. On je ovo i tekako imao na umu. Otkrio je kako je najbrži put da bi se došlo direktno do Boga bilo posredstvom neprestane vježbe ljubavi i tako da se sve stvari čine poradi njega. također je primijetio kako je postojala velika razlika između razumskih dijela i dijela volje djela razuma su razmjerno bila od vrlo male vrijednosti djela volje su bila nužna nezamjenjiva naš jedini posao je bio voljeti boga i uživati u njemu on je onda rekao da sve moguće vrste samožrtvovanja ako su bile lišene ljubavi prema bogu ne bi mogle izbrisati jedan jedini grijeh mi bi toga trebali, ne zabrinjavajući se, očekivati oprost za naše grijehe od krvi Isusa Krista i jedino se truditi ljubiti ga sa svim našim srcem. On je primijetio da je Bog izgleda dodijelio najveće pogodnosti najvećim grešnicima kao još veći dokaz njegove milosti. Fratar Lorenz je rekao da najveće patnje i užici ovoga svijeta nisu bili ništa u usporedbi sa onim što je od obje vrste doživio u duhovnom stanju. Kao rezultat toga, on se nije bojao ničega i od Boga je želio samo jednu stvar, da ga ne povrijedi. On reče kako ga nije mučila savjest, jer kada podbacimo svoje dužnosti, ja to spremno priznam govoreći. Ja tako običavam činiti. Ja nikad neću napraviti drugačije ako sam prepušten samom sebi. Ako ne podbacim, onda odmah zahvalim Bogu, priznajući da to dolazi od njega. Treći razgovor. Fratar Lorenz mi je rekao kako je temelj njegovog duhovnog života bila uzvišena predođba i pomisao i divljenje prema Bogu u vjeri. Kada je jednom dobro ustanovio svoju vjeru, on nije imao drugu brigu osim odbacivati svaku drugu misao tako da može vršiti sva svoja dijela Bogu za ljubav. Rekao je kako se nije uznemiravao kada ponekad jedno duže vrijeme nije razmišljao o Bogu. Priznavši svoju jadnost i ogavnost Bogu, on se toliko on se jednostavno okrenuo k njemu sa utoliko većim povjerenjem. On je rekao kako povjerenje koje postavljamo u Boga odaje počast Bogu i povlači na dolje njegovu veliku milost. Bilo je sasvim nemoguće, ne samo da bi nas Bog mogao prevariti, nego da bi on mogao dopustiti da duša koja mu je savršeno prepuštena, koja je zbog njega odlučila sve izdržati i pretrpjeti, dugo pati. rata Lorenz je često iskusio kako je božanska milost uvijek spremna pomoći u nevolji. Zbog njegovog doživljaja milosti, kada je imao napraviti neki posao, on nije o njemu razmišljao unaprijed. Kada je bilo vrijeme za napraviti, ga on je pronašao u Bogu, kao u čistom ogledalu sve što je s njegove strane bilo prikladno napraviti. Fratar Lorenz je rekao kako je najgora stvar koja bi mu se mogla dogoditi bilo izgubiti taj osjećaj Boga ili Božjeg prisustva kojeg je toliko dugo uživao. Pa ipak Božja dobrota ga je uvjerila i ohrabrila da ga on neće u potpunosti napustiti i da će mu Bog dati snage izdržati koje god zlo on dozvoli da mu se dogodi. Fratar Lorenz je prema tome rekao kako se nije bojao ničega. On se u svom stanju nije imao prigode savjetovati sa nikime. Kada je to pokušao napraviti u prošlosti, on je iz toga uvijek izlazio još više zbunjen. Pošto je frater Lorenz bio spreman dati svoj život Bogu za ljubav, on nije imao poimanje opasnosti. On je rekao kako je savršeno prepuštanje Bogu bio siguran put do neba, put na kojem mi uvijek imamo dovoljno svjetla za naše vladanje. U početku duhovnog života mi moramo biti vjerni u vršenju naše obaveze i samoodricanju i onda nakon određenog vremena slijede neizrecivi u žici. U poteškoćama se mi samo moramo okrenuti k Isusu Kristu i preklinjati za njegovu milost sa kojom sve postaje lakše. Fratar Lorenz je rekao da mnogi ne napreduju na kršćanskom putu pošto su zaglibili u pokorama i određenim vježbama dok zanemaruju ljubav prema Bogu koja je kraj i svrha svega. Ovo se očigledno manifestira po njihovim dijelima i bilo je razlogom zašto mi vidimo tako malo zdrave vrline. On je rekao kako za doći do Boga ili prići k Bogu nije potrebna niti umjetnost niti nauka, već jedino srce koje je čvrsto odlučno sebe uposliti jedino njime i voljeti jedino njega. Četvrti razgovor. Fratar Lorenz je u vezi s njegovim načinom prilaženja k Bogu govorio sa velikom otvorenošću srca. Rekao im je kako se sve sastoji u jednom iskrenom odustajanju ili odricanju od svega za što znamo kako ne vodi do Boga. Mi sebe možemo priviknuti na stalan razgovor sa njime u slobodi i u jednostavnosti. Samo trebamo uvidjeti kako je Bog intimno prisutan sa nama i obraćati mu se u svakom trenutku. Trebamo moliti za njegovu pomoć podršku u spoznavanju njegove volje, u stvarima koje dvojbimo i da bi pravilno vršili one stvari za koje jasno vidimo kako ih on zahtijeva od nas, nudeći ih njemu na dar prije nego ih učinimo i dajući Bogu hvale kada smo ih završili. Za vrijeme naših razgovora sa Bogom mi se trebamo angažirati tako da ga neprestano hvalimo, obožavamo i ljubimo zbog njegove beskrajne dobrote i savršenstva. Bez da smo obeshrabreni zbog naših grijeha, mi bi za njegovu milost trebali moliti uz savršeno povjerenje, oslanjajući se na beskrajne zasluge našeg gospodina. Fratar Lorenz je rekao kako Bog nikad nije zakazao u tome da nam daruje svoju milost u svakoj akciji. Ona nikad nije zakazala, osim kada su misli fratra Lorenza odvrludale od osjećaja Božeg prisustva ili je pak on zaboravio zatražiti za njegovu pomoć i podršku. Rekao je kako nam Bog uvijek daje svjetlo u našim sumnjama, kada nemamo ni jednu drugu namjeru osim ugoditi mu. Naše posvećenje nije ovisilo o tome da promijenimo naša dijela. Umjesto toga ono je ovisilo o tome da činimo zbog Boga one stvari koje obično činimo zbog sebe samih. On je razmišljao kako je bilo žalosno vidjeti koliko puno ljudi je zamijenilo sredstvo za cilj, postavši ovisni o vršenju određenih dijela koja su vršili jako nesavršeno zbog njihovih ljudskih ili sebičnih briga. Najizvrsnija metoda odlaska k Bogu ili prilaženja Bogu koju on pronašao je bilo činiti naš svakodnevni posao bez ikakve namjere da bi se zadovoljili ljudi već čisto poradi ljubavi Božije. Fratar Lorenz je osjećao kako je velika zabluda bilo misliti da se vremena određena za molitvu trebao razlikovati od drugih vremena. Mi smo isto tako obavezni striktno prionuti uz Boga akcijom u vrijeme akcije kao sa molitvom u vrijeme određeno za molitvu. Njegova vlastita molitva jednostavno bio osjećaj božjeg prisustva. Njegova duša u to vrijeme nije bila svjesna ničeg drugog osim božanske ljubavi. Kada bi vrijeme određeno za molitvu prošlo, on nije primjećivao nikakve razlike pošto je i dalje nastavljao sa Bogom hvaleći ga i zahvaljujući mu sa svim svojim silama. Na taj način je njegov život bio neprestana radost. Pratar Lorenz je rekao kako bi mi trebali, jednom i za svakda, iskreno postaviti svo naše povjerenje u Boga i potpuno mu predati sebe sigurni da nas On neće prevariti. Mi se ne bi trebali umoriti, činiti male stvari Bogu za ljubav, koji ne gleda na veličinu dijela, već na ljubav kojom je dijelo izvršeno. Mi ne bi trebali biti začuđeni ako na početku često zakažemo u našim nastojanjima, ali da bi bar trebali steći naviku koja će prirodno ostvarivati svoja dijela u nama bez našeg napora i na naš veliki užitak. Cijela suština religije je bila vjera, nada i dobročinstvo. U prakticiranju ovih se mi sjedinjujemo sa Božjom voljom. Sve drugo je nevažno i treba biti korišteno kao sredstvo da bi pristigli do našeg cilja i zatim bili progutani od strane vjere i dobročinstva. Sve stvari su moguće onome koji vjeruje. One su manje teške onome koji se nada. One su puno lakše onome koji voli, a još lakše onome koji ustraju prakticiranju ove tri vrline. Cilj koji sebi moramo postaviti je da postanemo u ovom životu što je moguće savršeniji obožavatelji Boga i kakvima se nadamo biti kroz cijelu vječnost. Mi se s vremena na vrijeme moramo iskreno promotriti i temeljito ispitati. Onda ćemo shvatiti kako zaslužujemo veliki prezir. Frater Lorenz je primijetio da ćemo, kada se sebi direktno suprostavimo na ovaj način, shvatiti zašto nam se događaju svakojake nevolje i problemi. Shvatit ćemo zašto se mijenjaju i zašto nam osciliraju zdravlje, perspektiva i određenja. I onda ćemo zaista uvidjeti kako zaslužujemo sav boli napor koji nam Bog šalje da bi nas ponizio. Kada ga je jedan iz njegove vlastite zajednice, kome je bio obavezan odgovoriti, zapitao kojim sredstvima je on postigao takav naviknut osjećaj Božjeg prisustva, frater Lorenz mu je rekao kako je od trenutka kad je prvi put došao u manastir, on Boga smatrao za svrhu i kraj svih njegovih misli i želja. Na početku je on sate koji su bili određeni za privatnu molitvu provodio razmišljajući o Bogu kako bi svoj um uvjerio osvjedočio o božanskom postojanju i kako bi ga duboko utisnuo u svoje srce. On je to činio putem pobožnih osjećaja i tako što se podređivao svjetlima vjere radije nego putem izučenih razmišljanja i razrađenih meditacija. Posredstvom ove kratke i sigurne metode on je sebe uronio u Božje znanje i ljubav. Odlučio je sva svoja nastojanja usmjeriti k tome da neprestano živi osjećaj u osjećaju njegovog prisustva i ako je to moguće da ga više nikad ne zaboravi. Kada je tako u molitvi ispunio svoj um sa tim beskonačnim bićem, on je otišao obavljati svoj posao u kuhinji gdje je radio kao kuhar za zajednicu. Tamo je najprije uzevši u obzir stvari koje od njega zahtijevao posao i kada i kako svaku stvar treba napraviti, on proveo svo svoje vrijeme i prije i nakon svog posla u molitvi. Kada je započeo, rekao je Bogu sa sinovljevim povjerenjem, o moj Bože, pošto si ti sa mnom, a ja sada moram poslušan tvojim zapovjedima upotrijebiti svoj um za ove izvanjske stvari, dodijeli mi milost da nastavim biti u tvom prisustvu i usreći me sa svojom asistencijom. Primi sva moja dijela, posjeduj sve moje osjećaje. Kako je nastavio sa svojim poslom, on je nastavio intiman razgovor sa svojim tvorcem, zamoljevajući za njegovu milost i darivajući mu sve svoje akcije. Pošto je fratar Lorenz pronašao takvu blagodat u hodanju i prebivanju u Božjem prisustvu, za njega je bilo najprirodnije iskreno ju preporučiti drugima. Još zamjetljivije, njegov primjer je bio snažniji podstrek nego bilo koji razlozi koje je mogao predložiti. Samo njegovo lice je podučavalo sa jednom takvom slatkom i spokojnom pobožnošću da on nije mogao, a ne, djelovati ili utjecati na promatrače. Bilo je primijećeno kako je fratar Lorenz čak i u najzaposlenijim trenucima u kuhinji i dalje sačuvao usredotočenost i svetost. On nikad nije bio niti užurban niti je zastajkivao, već je svaku stvar u svoje vrijeme činio sa jednakom stalnom pribranošću i mirnoćom duha. Vrijeme rada, reče on, se kod mene ne razlikuje od vremena molitve. U buci ili u petanju moje kuhinje dok me nekoliko osoba istovremeno zove zbog različitih stvari, ja posjedujem Boga u istoj velikoj mirnoći kao da se na mojim koljenima nalazim na blagoslovljenoj večeri.